do 2012. dijeli na svega nekoliko dana. Ona će za velik dio hrvatskih sportaša biti vrlo značajna jer je pred njima olimpijska godina i igre u Londonu. No neki naši sportaši već su i prije odlaska u London uspjeli ukrasti mali dio povijesti. Naime, Hrvatska će prvi put na olimpijskim igrama imati dva para blizanaca, sestre Zaninović i braću Žugaj. Luca ima veliki nos. Ana ima spuštenije oči. Luca ima velike zube. Za sad nemam jednu informaciju, nijednim blizanka. Kao što vidite, trenutno mi je ruka u zavoju. U 7. mjesecu mi je pukla druga metakarpalna kost. Pa sam dobila neke pločice, prije 10-ak dana sam ih izvadila, tako da je to sve dobro i ovim se putem zahvaljujem doktoru Šurjaku i doktoru Krpanu. Olimpijske igre su još daleko, sad mi je glavni cilj se što bolje pripremiti, što bolje odraditi te bazične pripreme, onda kasnije slijede ta natjecanja. Treba se to jutro probuditi, raspoloženi, zdravi i onda će ići kolo po kolo. Najpopularnije pitanje blizankama je naravno jeste li se ikada zamijenile. Kažu na tatamiju nismo, ali... U osnovnoj školi ja nisam znala nikako napraviti zvijezdu, nije mi dobro išla, nije išla odlično. I sat tjelesnog je bio, ona je dobila 5 i onda smo otrčali u slačionicu, preobukli majice i onda se vratila i radila za mene i dobila ja 5. Ima malo drugačiju glavu od mene, više okruglu, više mišićne mase od mene, pa zato je otišlo dosta i u glavu. Velika godina je iza blizanaca Žugaj. Neven je prvi osigurao London, u vrhu je svoje kategorije, no bombastične najave ne stanuju u njegovom vokabularu. Pobjedio sam i ove godine 2 puta aktualnog olimpijskog pobjednika, ali eto, hrvanje nije tak mjerljivi sport u sekundama, u metrima, tako da to ništa ne znači. Dosta blizanaca ima i tu su i Danci, dvojica Danaca, blizanaca ima dvojica Norvežana. Iako ga još nije osigurao, hrvački eksperti već guraju Nenada u London. Nedavno je slavio protiv vice prvaka svijeta. Slijede 3 kvalifikacijska turnira na kojima raspolaže s najvećim adutima. Hrvam u tu Bundesligu i tamo sam ga pobjedio, ne nakon što je on postao vice prvak svijeta. Pa što se rezultata tiče, mislim da dobre su naznake. Trudit ćemo se dalje pa ćemo vidjeti što će biti. Želim ovim putem zaželiti svima sretan Božić i uspješnu novu godinu. Također sretna nova godina i čestit Božić. Noćas su odigrane i prve utakmice NBA lige.